U Rijeci je održano prvo ročište vezano za tužbu bivšeg ministra financija Slavka Linića protiv portala Index.hr. U studenom 2013. objavili su vijest o prosvjednom istupu riječkog pokreta otpora, koja je Linića nazvala šefom mafije koji kontrolira i pravosuđe. Sve te neistine Indeks je, rekao je Linić, iskoristio kako bi otvorio obračun s njim, a konačni cilj bio je smijeniti ga kao ministra financija. A neprekidni obračun, moja glava kao na potjernici i ono što je, ostali mediji nisu moju obitelj gurali i moje prijatelje u neku hobotnicu sa mnom. Dakle, mogu vam samo reći što se tiče ovog članka, da zapravo smatram da je smiješna tužba i da se tu radi o odmazdi protiv Indeksa i o cenzuri medija čak. Znači, mislim, ne znam što bih drugo rekla.